Građansku državu je teško napraviti tamo gdje varvarsko selo vodi svoju politiku, vodi glavnu riječ i formira javno mnijenje. Tamo gdje su mentalitet varvarskog sela i provincijski seoski um vandalizirali grad, naravno što je u pitanju glavni grad, i monopolizirali državu, to jest promišljaju i osmišljavaju, znači kontempliraju i koncipiraju državu po sopstvenom nahođenju i po svojoj mjeri. Kada se govori o varvarskom selu, ne misli se na identitet i zavičajno porijeklo. To je privatna stvar svakog od nas. Kada se govori o varvarskom selu, misli se ponajprije na odnos prema javnoj stvari. Na jedan primitivni varvarsko-seljački posesivni odnos prema javnom dobru, prema javnoj imovini, to jest državi. Ali ne državi kao simbolu identiteta, već državi i domovini kao nekretnini i nepokretnoj imovini. Za razliku od neke građanke ili građanina koji su navikli živjeti u javnom prostoru, dijeliti ga sa sugrađankama i sugrađanima, javne trgove, javne parkove. Varvarski seljak ima naviku baciti oko na javni prostor, na javno dobro, na javnu imovinu i posvetiti se tome da ga otme građanstvu i učini svojim.